Pozdrav dragi ljudi, ja sam Marin Miletić, radostan sam što vam dolazim s novim podcastom. To je podcast broj 2, evo ga, dakle pobjeda za Laudato TV. Pozdrav svim gledateljima Laudato TV-a, hvaljen Isus i Marija. A ovo je moj 14. podcast koji ide na YouTube kanalu, pa hvala svima što ste tu uz mene. Broj 14 je zanimljiv broj, ali mi nećemo o numerologiji. Ja sam vam onako za 14. podcast dovodio vam u goste zanimljivog čovjeka, katoličkog svećenika, monsinjora, monsinjore Sanjine, dobrodošli u, šta je ovo, emisija, u podcast. Hvala na pozivu. Monsignor Sanje Francetić, župnik najveće župe, jel najveća župa, najstarija župa u gradu Rijeci. Monsignore, ajmo na početku odmah, oprostite mi na otvorenosti, malo ću vas ipak, odlučio sam zbumbat. Rekli ste mi prije početka emisije, što je meni ovo trebalo, zašto? Pa zato jer tako ti ideš. Konkretno ili sa otvorenim pitanjima koja mi nisi rekao prije nego smo krenuli, pa želiš da to bude otvoreno. Pa dobro, ja ću nastaviti biti takav kakav jesam. Monsignore, zaboravio sam, ajmo mi lijepo na početku se pomoliti pa će onda sve biti bolje. U ime Oca i Sina i Duha Svetog, amen. Amen. Ajde nas svi blagoslovite onda. Djela nam Bože ti na dašnju i svojom pomoću prati, da svaka naša molitva i radnja s tobom započne, a započeto da se sretno dovrši. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Mario, prijestolje mudrosti. Moli za nas. Sveti Ivane Pavle. Moli za nas. Blaženi Alojzije Stepinče. Moli za nas. Moci sine i duha svetoga. Sad ćemo mi, monsinjore moj, izudarat sve živo. Monsinjore, ajmo odmah u glavu. Dakle, saznao sam iz provjerenih izvora. Znate kako mi novinari, nema tu senzacije. Iz provjerenih izvora da ste u sekularnoj i laičkoj Rijeci jednom, sad ne znam da ste to vi, to ćete vi sad nama reći, da je netko iz vaše župe javno na razglas preko tornja puštao mašu i da su ljudi bili uznemireni u kafićima koji su sjedili u okolo crkve, puno je tamo kafića, terasa, i da su se pitali šta je ovo, čak ste završili na Radio Rijeci. Zašto? To je istina. Pogreškom jednoga moga kapelana koji je htio da sve upali i sve pripremi kako treba za misu, upalio je i zvučnike koji se nalaze na kosom tornju, kako ga mi zovemo i poznajemo. I onda se to lijepo čulo na svim onim trgovima oko crkve. I ja idem iz crkve u kuću i čujem što se događa u crkvi. I sad mislim više ako ja dobro čujem. I onda sam drugi dan u petak čuo o čemu se zapravo radilo. Ali brzo sam to riješio, tako da na to jako pazim sad. Da, nema opasnosti, znači po građane Rijeke nema. Da će se možda obratiti, da, to je sve dobro. Za sad ne. Monsignore, ajmo malo se vratiti, back step. Vi kao katolički svećenik, što se tu dogodilo, ako možete našim gledateljima približiti, kako ste vi, uvijek je to pitanje, kako osjetiš da te Bog zove, znate ono, da li je to nešto, hodaš ulicom i odjednom nešto izvanredno se tako dogodi i kažeš čovječe sve puštam, idem za Isusom. Kako je to, kako to uopće ide, kako je to bilo kod vas? Kad god mi neko postavi to pitanje, ja se sjetim jednoga pobožnoga kolege koji nije svećenik, ali je častan muž i otac. I onda on pričao kako je čuo župnika kad govori o Božjem pozivu. Onda kaže da on danima sjedi u crkvi i čekao taj Božji poziv. Dakle, ja nisam tako čekao Božji poziv, ja sam to na jedan, skoro bi mogli reći redoviti način, osjetio. Dakle, završio sam srednju školu, počeo sam raditi u Viktor Lencu i bio sam jako dobar sa jednim umirovljenim svećenikom, pokojnim Marijanom Dujmićem, i sa župnikom koji je u Kostreni bio. Ja sam upoznao njihov život, kako se to voli reći, iznutra. Dakle, izbliza, oni su meni dali da svagdje budem, gdje god sam mogao. I malo po malo sam ja vidio zapravo, evo, da bi ja to mogao biti, ali bilo je puno problema da se to stvarno i ostvari. Dakle, moji roditelji, moja obitelj nisu bili aktivni vjernici, u crkvu se nije išlo redovito. Dakle, nisam ja to dobio u svojoj obitelji. Evo, nego doista
Moje zvanje je netko izmolio, ja ne znam tko, i vjerujem u to da je svako zvanje izmoljeno. Dakle, netko je stvarno molio. Bilo je tu puno borbe ili kako ću to i sve što je trebalo do ređenja, ali evo, ja sam Bogu zahvalan da sam svećenik. Vi ste postali svećenik, evo, kao što ste posvjedočili, a da nije bilo te baze unutar obitelji, je li vjerničke? Da, znači... ali bila je župa, dakle, bili su ti svećenici i bila je jedna grupica vjernika, redovitih, koji su čak i svakodnevno išli na misu, i ja sam se s njima sprijateljio. I oni su bili meni velika podrška. Nitko od njih meni nije rekao otvoreno, ti bi trebao biti svećenik, ti bi to mogao biti. Ali ja sam to nekako u srcu osjetio, evo, ja to mogu i Bog će mi dati snage da to učinim. Moje zvanje zapravo, dobro, to je doslovno moja intima, dakle često sam i tajno. Ma ne gleda nas puno ljudi, slobodno možete reći. Često sam hodao na Trsat, jeli, hodočastio i molio sam puno tamo. Aha. I gledao sam tamo fratre. I jedna scena je onako meni ostala, kad su ti fratri radili u vrtu, a ja inače volim raditi u vrtu i to se meni jako sviđa, i sa životinjama, i tu onako, znaš kad osjetiš da ti gori srce, evo, tako bi mogao i ja. Dakle, moliti i raditi. Jer ono uvijek, i u mojoj obitelji se govorilo, jeli, svećenik, on je gospodin, on ne radi ove, to Bože, jeli, niže poslove. Evo, a mene je to uvijek privlačilo. Ja sam sa svojim pokojnim Nonićem, uvijek smo radili u vrtu i po šumi oko blaga. Evo, tako da je meni bilo teško to ostaviti. A kako onda diecezanski svećenik, a ne fratar? E, tu je odigrao bitnu ulogu moj župnik. Dakle, on je rekao ovako, kad smo, to je isto jedan, opet, to je doista jedan čudesan događaj. Jedno popodne, bilo je ljeto. Kaže župnik, sjedni, moramo porazgovarati. A ja sam razmišljao tih dana njemu reći da idem fratrima. I već sam ja bio na razgovoru za postulaturu u Samoboru. I kaže on, Sanjine, evo, ti bi mogao ići na teologiju. Rekao, velečasni, kako ću ja to? Kaže, trebaš krenut, pa onda ćemo se boriti dalje. I tako sam ja onda krenuo u bogosloviju i postao svećenik. Dakle, bilo je problema, jer ja nisam završio gimnaziju, jeli, pitanje klasičnih jezika i mnoge druge stvari, ali Bog se je uvijek pobrinuo. Jeli. Kad sam ja odlučio, to mislim da nisam nikad rekao, osim ovako u četiri oka nekima, kad sam došao stvarno u krizu sa studijem i bogoslovijom, onda sam razgovarao sa pokojnim Ivom Peranom. I ja mu kažem, čujte, pater, ja ne znam, ja to izgleda neću moći tu teologiju završiti, imam problema s ispitima. I onda rekao je, kratko i jasno, treba biti strpljiv. Dakle, ti moraš učiniti sve što možeš. Ako doista odluče, jeli, profesori da ti nisi za to, onda ćeš otići. Ja sam već mislio onda ići fratrima, ponovno. Zašto nam nedostaje danas te strpljivosti? Zato jer živimo u vremenu, jeli, sve na brzinu, pa i znanje. Utipkaš u Google neki pojam i odmah ti se otvori i nađeš ga. E, a u duhovnom životu nema toga. Dakle, trebaš polako, jeli, moliti i truditi se, i Bog ti u određenom trenutku pokaže, evo, ja sam tu uz tebe. Sveti Ivan Pavao II. Rekao mladima, ako se ne varam, još 94. ispred Zagrebačke katedrale, mladi, ne vjerujte onima koji vam nude lagana rješenja, bez žrtve i odricanja, bez križa ne može se postići ništa veliko. Koliko su aktualne njegove misli danas, riječi? A jako. Dakle, uvijek, inače, opet, to mene jako oduševljava. Kad čitaš ono što su govorili sveci tamo u 5. 6. stoljeću. Dakle, ko da ti govori danas? Dakle, ono što sveci govore, to je uvijek aktualno. Samo treba to čitati. A zašto je to tako, monsignore? Očigledno su imali i tu vertikalu s Bogom, s Duhom Svetim. S Bogom su uvijek na ti, ali ne kao fraza, jeli, nego doista su, jeli, oni koji... Isus nas to uči. Dakle, prije nego izabere apostole, Isus se moli. Jeli? E, a mi donesemo odluke bez molitve. E, dakle, ako neko hoće otkriti zvanje, a to ne znači samo redovnici i svećenici, nego i biti otac i majka, treba za to moliti. I mnogi mladi mole. Dakle, ja kad malo gledam mlade ljude, dobro, ajde, u našoj crkvi, često zateče mlade ljude, ali vidiš kako on fizički se postavio da moli. Dakle, stvarno moli. Da. Mm-hmm.
Kako to, Mosnjore, da ste postali čelni čovjek jedno vrijeme u svom životu, u svećeništvu i na čelu bogoslovije? Tako je to odlučio nadbiskup. Koliko je to zahtjevno? Jako. Dakle, bogoslovi su mladići koji misle da imaju zvanje. A često puta se dogodi da poglavari moraju odlučiti, jeli, nekoga poslati na drugi put, dakle ne ga izbaciti iz crkve, nego vidiš čovjek nije za to zvanje, a i svećeništvo nije uvijek onako kako ga oni vide, nego bogoslovija upravo pruža ispravnu sliku na svećeničko zvanje, a to je često puta jako zahtjevno i teško. Zašto su poruke, evo, pape Benedikta pa i onda pape Franje, na primjer, usmjerene prema bogosloviji, da nije dobro, vi ćete znati točno kako, ali tipa, ne znam, ako dolaze mladići koji su gejevi, homoseksualci, da uđu u proces za svećenika? Zašto? Uvijek je pitanje svijesti čemu će taj čovjek biti kasnije izložen. Dakle, biti svećenik danas, ja ne plačem nad svojim životom, da se razumijemo. Danas biti svećenik je jako zahtjevno. Ti moraš biti jako strpljiv s ljudima, moraš biti pristojan, odmjeren. Dakle, puno moraš imati kvaliteta, ne kažem da ja to imam. Jeli? A posebno, naša spolnost je jedan Boži dar, jeli? Ali jedan nagon kojega nije uvijek lako kontrolirati. Ako netko ima sklonosti prema istom spolu, onda će to biti veliki, veliki problem. Zato ja kao muškarac, ja sam pretežno u muškom društvu. Dakle, to je veliki problem danas. I o tome govori i crkveni dokumenti, govori i papa Franjo. Evo, jedna velika borba je to. To mogu reći. Dakle, poznajem osobno neke ljude koji imaju takve sklonosti, ali bore se, jako se bore. Jeli? I vidim kako je tim ljudima teško. I kad bi meni došao neki mladić, dobro, budući da me i zahvaljujući tebi, dakle, poznaju neki, vjerovatno mi s time neće doći reći, evo da, ja sam to, evo pa ja bi ti ići u bogosloviju, jasno da bi rekao ne. Dakle, niti u bogosloviju, niti u novicijat, ali se moraš boriti, evo, ako želiš biti vjernik. A jel onda smo nepravedni prema tim ljudima? Ne, nego pravedni. Dakle, mi njih ne izlažemo nekakvom sramoti, jeli, nego da pače, to treba biti jako diskretno učinjeno, jeli, to je veliki problem, jeli, o tome tu nema nekakvog recepta kojega možeš primijeniti na svih, jeli, ali stav crkve je, dakle, onaj tko ima homoseksualne sklonosti, on ne treba doći u bogosloviju. Šta je to gej lobby, monsignore? Idete po cesti, neko vas pozove na kavu i kaže, monsignore, a vi kažete, čarabi, pridite semo, jeli, po domaći, na kafe, vi sjednete i ono, 6-7 muškaraca, 3 žene i kažu, monsignore, ča je to gej lobby? Šta biste odgovorili? To je to da ih ima, dakle, svagdje takvih ljudi koji zapravo traže načina kako da opravdaju svoje sklonosti i da nekako nađu osobe s kojima će se oni moći družiti na jedan, govorimo kao vjernici, grešan način. Dakle, Sveto pismo jasno o tome govori. Muško ložnici neće baštiniti kraljevstvo nebesko. To nisam ja izmislio. To imamo u Svetom pismu. Jel žele oni dobro crkvi? Pa meni se čini da ne, mnogi. Jeli? Dakle, crkvu mnogi ljudi ne vole jer crkva poziva na promjenu. Jeli? I ono govore, jeli, Isus da, crkva ne. Ali Isus je isto jako radikalan. Dakle, Isus jasno kaže, jeli, to i to se ne može. I evanđelja su jasna po tom pitanju. Kako, monsignore, hoćemo mi biti svi zatvoreni? Jer, evo, na primjer, mislim da je bivša ministrica u Finskoj, ako se ne varam, ali uglavnom nordijske zemlje, tamo Finska, ajmo reći, je skrinala Bibliju, poslanicu Rimljanima, koja govori baš evo i ove stvari koje ste vi rekli, o grijehu homoseksualnih čina. I frka, istraga pokrenuta, u svim medijima razapeta. Dakle, ona ništa nije komentirala, skrinala je Bibliju, je slikala, fotkala i objavila. Oće nas pozatvarati sve, čovječe?
Pa ja se ne bojim zatvora. Ja bi, ne znam, mislite samo... Mislite da je dobra klopa tamo u zatvoru ili nije, masinjore, pali bi i vi, ja... Da, dobro, ja... gotovi bi bili. Dobro, ja što se tiče hrane, to mi nije po sebi problem. Jedino, ne volim zatvoreni prostor i da moram dugo biti... Pa po dvorištu ćemo šetati, šta, izađete... To je prekratko. Da, ne mogu to. Ja, dakle, prije svega, Sveto pismo nismo napisali ni ti ni ja. Dakle, to je sveta knjiga u kojoj ne smijemo promijeniti ni najmanji zarezić, ništa. Dakle, to tako mora biti. I ovo piše, ako se prikazuješ da si vjernik, onda ćeš to držati. Jer to ne znači da onaj tko se treba boriti i na tom području, da se neće zalagati. I ja kao svećenik, ja ću ti pomoći koliko mogu. Jeli, molit ću za tebe, savjetovat ću te, evo i... Ono, imamo puno tih fraza, jeli, pa ću obično na kraju razgovora reći hrabro samo, jeli, naprijed, jer je to velika borba. Jeli, i đavao te napastuje, jeli, netko voli pit alkohol i svaku večer je pijan. E, i on se mora boriti da ne bude takav. E, kako bi rekla jedna osoba, grci kad si pijan. E, tako i to. Dakle, puno ima tih sklonosti. Kako kaže Katolička crkva, ako se ne varam, otprilike ću probati citirati, postoje osobe koje gaje osjećaj prema istom spolu. One nisu odgovorne za svoje stanje, ali ako rade čine, ili ako imaju homoseksualni grijeh, seks, on je zatvoren daru života, zatvoren je u sebe i kao takav ne može biti moralno prihvatljiv, odnosno grijeh. Dakle, ne mrzimo nikoga, ne mrzimo ljude koji su gevi, apsolutno ne mrzimo ih, prihvaćamo ih kao osobe, kao ljude, zajedno možemo pit kave, družit se, pojest paštu neku ako treba iz istog tanjura, ali ako je pitanje nečijeg intimnog života, tu moramo biti jasni šta je grijeh, šta nije grijeh. Ma meni ide na živce to kad nas često optužuju kako mi idemo u krevet nekima ili kako će netko imati spolni odnos. Dakle, ili pitanje i odnosa muža i žene. Dakle, crkva uvijek želi zaštititi život i osobu. Jeli, i ne, neka postupanja nisu dobra. Jeli, jer, ne znam, dogodi se prenošenje bolesti i ne znam što drugo. Crkva ne govori ja sam vidio kroz prozor pa sam te vidio. Nego govori, to tako ne smiješ. Eli, spolni čin je svetinja, ne smije biti bilo kako. I Bog nas je napravio ovako kako je. Eli, kad bi ja mogao kreirati čovjeka, ja bi to napravio vjerojatno drugačije i bilo bi puno gore. Ali jasno da oni koji žele opravdati svoje postupke, da će tražiti načina kako da zatvore usta onima koji govore protiv takvoga načina života. Eli. Monsignore, ajmo u druge priče. Idem, znači, pazite, sve sam pripremio u glavi, mozak mi radi 130%. Sve teže, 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 teže i na kraju ćete mi pobjeći studija. A nema težeg, težeg od ovoga, nema. A onda se ne brinite. Ovo je najzahtjevnije. Monsignore, dakle ovako. Unutar našeg društva postoje određeni vjernici, koji imaju legitimno pravo, naravno, drže da su katolici, i koji kada tumače Bibliju, tumače je u doslovnom smislu, cijelu. Tumači li se Biblija doslovno? Ne. Ne smije se tumačiti doslovno. Ali to je riječ Božja i rekli ste da se ne smije ni zarez promijeniti. I kako sad, monsignore? Nemoj ti vikat na mene. Dakle, znanost je otišla naprijed. Eli, i povijest, i medicina, i kultura. Dakle, puno stvari je drugačije se gleda danas, ne zato jer želimo omalovažiti Sveto pismo, jeli, nego imamo neke nove spoznaje. I Ivan Pavao II. Kad govori o znanosti, onda 2000. Ja mislim da je to bilo, onda govori znanstvenicima, nemojte se bojati istraživati, da ćete vi koji ste vjernici dokazati da Boga nema. Ako ste u službi istine, onda je to jasna stvar. Dakle, što bolje istražuješ, to ćeš više doći do istine, a istina je Bog. Evo, tako i sa Svetim pismom. Dakle, Isusove prispodobe, jeli, treba poznavati kulturu
da bi bolje razumjeli što to Isus govori. A znači, kad je Isus rekao, Monsignore, ako te oko tvoje nagoni na grijeh, iskopaj si ga. Znači, ne moram... Ne. Znači, mislim, vjera sam svoj Danijeli Monsignore od 16. godine života, ali da Bog prostio, ne morate ovo komentirati, ovo je malo blesavo. Ako sad neki komad pretrči cestu, a ja vozim aut, znači, di da gledam ispred sebe. I sad vidim zgodna žena, kažem, Isus je rekao, ako te oko tvoje, iskopam, dođe lijepo Danijeli, kažem, ljubav i voli me. Znači, ne moram to raditi. Ako budeš jednog. Dakle, jasno da ne moraš. Dakle, Isus ovdje govori o nečem drugom. Dakle, mi moramo odgajati svoju nutrinu, da kad, ako je neka osoba lijepa fizički, jeli, onda nije po sebi grijeh ako ti pogleda, kako si sam rekao, ako ti pobjegne oko. Jeli. Ali ne smiješ dopustiti da kasnije na temelju tog pogleda se grade tvoje misli. Jasno. To je pitanje mašte. Dakle, naša mašta može čudo. Dakle, Isus o tome govori. Jeli? Dakle, moramo se sakatiti, ali u duhovnom smislu. Nemamo pravo, neki ljudi u povijesti crkve su se osakatili, jer su imali velikih problema sa svojom naravi i nekim drugim stvarima i onda su napravili... Možda i s glavom malo, Monsignore. Pa, u ovom slučaju da, a mislimo na istog. Monsignore, ajmo se vratiti par hiljada godina, pa par unatrag. I lijepo Adam dođe, priča s Isusom, s Bogom, je li ne? Zaspe i spava na boku i nešto ga probudi se, vidi da je rez i pipa si rebra i kaže u čovječe, jedno mi fali, a ono pored njega Eva. Je li to tako bilo? Mislim da nije. Nije bilo tako. Dakle, to su one vječne rasprave, je li? I nauka koja se bavi tumačenjem Svetog pisma, egzegeza se zove, dakle, govori upravo o tome. Što želi reći Sveto pismo? Sve je počelo od istog autora, a to je Bog. Dakle, Bog je stvorio čovjeka i tog čovjeka je stvorio kao muško i žensko. I taj muškarac i žena, oni se po instinktu vole. Jeli, kad je Adam vidio Evu, on je, kako bi rekli mladi danas, poludio za njom. Jeli, ljubav je stvarno to. Jeli, ono kad mladić dođe sa djevojkom doma, mama nije zadovoljna s njom, ali on je lud za njom i obrnuto. E, to je ljubav. Tako je bilo i s Adamom i Evom. Dakle, ne radi se o nikakvom čupanju rebara, niti da je Bog tako na nekakav način koji je nama danas i malo grd zaslušati i gledati. Šta je papa htio sa humani generis, o podrijetlu vrsta, odnosno o mogućnosti iz već postojećeg života? Šta to? Šta? Je to hereze unutar crkve, masoni? Papa kad govori kao učitelj vjere, on jako dobro znade što govori. Dakle, ono što je papa kao učitelj rekao, mi kao vjernici smo dužni o tome razmišljati i ne odmah ići, a papa, on je sam protiv crkve. Dakle, to su one predrasude, jeli? Papa je, ne znam u kakvim organizacijama, što jasno ja ne osobno, nego kao katolički svećenik ne mogu prihvatiti i osobno to tako i mislim. Ali kad donosi papa neki dokument, onda se služi znanostima. Dakle, mi ne možemo reći mi nismo postali od majmuna, nego od nečeg drugog. Jeli, ako znanost je dokazala neke stvari, a to je upravo stvar znanosti, dakle što znanost govori mora to i dokazati, onda ćemo to cijeniti i poštivati. To ti je ona priča, sad su neki ovih dana, sam to negdje čitao, kaže da je ipak zemlja ravna ploča. Jeli? I da je to prevara, da nije zemlja nikakva kugla, nego ravna ploča. Pa kako, Monsignore, na čovječe, pa sve mi se srušilo. Uvijek se vraćam, pa jasno da bi se srušilo, ali neki ljudi to vjeruju i o tome govore, jer su našli publiku koja će ih slušati. Jeli? I oni im plješću. Jeli? Jer mi, to je isto jedna devijacija u današnjem društvu, imamo ljude koji vole staromodni govor, jeli? Pa uvijek se vraćamo na staro. To imamo i u duhovnom životu, to imamo i u liturgiji, dakle sve je bolje ono što je bilo prije, a to je karakteristika starih. Dakle, mi smo staro društvo, jeli? I uvijek govorimo bilo je bolje ono što je bilo prije 50 godina. Jeli? I tako je nekima bolja i ta liturgija prije koncila, nekima je bolje kako se je nekada molilo, kamo sreće da mole. Kako Monsignore, mole. Sami ste dotakli zemlju kao ploču, jeli,
Vatikan ima astronomski centar, dođeš tamo, gledaš planete, mjesec, to je sve neki oblici zvijezde, Neptun. Imaš papu Benedikta koji je vrlo kritički pisao i o kreacionizmu, njegova knjiga U verbumu je se može kupiti, Kršćanstvo i evolucija, gdje donosi ta promišljanja. Ivan Pavao II. Je govorio o otvorenosti i o evoluciji. Mi sad nećemo reći, evo ovdje, ja osobno neću reći evolucija, to je istina i ništa više, ali ovo što ste vi rekli, zar ne treba ono reći, čovječe, ovo što vi kažete, ako je nešto jasno dokazano, onda je dokazano, a naša vjera s time, kao da se ljudi boje, propašće kršćanstvo, jer je zemlja, ne znam, romboidna ili kakva, nije ploča, propašće, opet doslovno tumačenje Biblije, monsignore. Dakle, nema doslovnog tumačenja Biblije, nego nema ukidanja nekoga dijela koji meni ne paše, i onda ćemo, to je karakteristika sekti. Dakle, da jako dobro nauči par redaka i onda samo to vrti. Jeli? Dakle, to je jako loše. Dakle, Sveto pismo treba tumačiti u cjelini i treba poštivati one znanstvene dosege do kojih smo došli. Dakle, ne se vraćati nazad. Jeli? I u okrilju crkve, na primjer, Ruđer Bošković. Jeli? Dakle, on je bio Isusovac, bio je katolički svećenik i bio je znanstvenik. Dakle, neke stvari se ne govore često puta u cjelini, istinito. I zato je jako je opasan djelomičan citat. Znači, mi ćemo samo jedan dio uzeti koji nam paše, a onaj drugi dio ne. Nego da bi stvarno, to je znanost. Dakle, da bi bilo nešto istina, moram poznavati široko. Jeli, ne ići na usko. Monsignore, ste vi domoljub? Jesam. Šta to znači? Mislim, to nema veze crna košulja, to je klerička košulja. To je klerička košulja. Nema veze crna, sa ustašama, s nacionalistima. Ne, kakve ustaše, daj. Dobro, okay, dakle. Dobro, naravno, zezamo se. Dakle, ja volim svoju Hrvatsku, nisam ja kriv da sam u njoj rođen, nisam kriv ni zato da nosim prezime koje nosim. Ja često puta, kad imam prilike, a evo sad je imam, kad sam bio na rekrutaciji, 92. godine, onda je bilo, mislim da je bilo 5 ljudi za stolom, i ovaj koji je bio glavni kaže, ko tebi dođe Francetić? Ja koji stopa tata? I on je odmah shvatio da sam bedas, da ne znam što govorim, jer ja nisam uopće poznavao tada toga Francetića. Dakle, ja sam odgojen po onom starom sustavu školskom, i jednostavno nisam znao. Jednostavno sam došao doma i pitam svoje ko je taj, i onda mi počeli su pričati, jeli? I onda sam shvatio, evo, dakle, ja s tim Francetićem nemam veze, jasno da Hrvatsku volim, žao mi je što su neke moje kolege poginuli, koji su išli sa mnom u srednju školu, Atos Načinović, ovako smo sjedili, skupa smo bili u školi i tukli smo se. Ali senjore, pa ovo je ekskluziva, pa dragi gledatelji, ovo je nevjerojatno, Atos Načinović je legenda Domovinskog rata, i tu kao se s monsignorom u klupu. To je bilo onako prijateljski. Jeste ga bar zveknuli. Ne, tako. Ja sam uvijek bio slab. Imam ja još drugih kolega koji su išli sa mnom u školu, neću ih sad tu prozivati. Evo, dakle, nažalost, je li jasno, on je poginuo i žao mi je uvijek kad se toga sjetim. Ali, evo, to je naša sudbina. Dakle, uvijek je trebao netko poginuti da bi nakon njega mogli živjeti drugi, ali ne smijemo zaboraviti njihovu žrtvu koja je neizreciva. Monsignore, jesu li naši biskupi nacionalistički usmjereni? Ne, ne. Pa pazite, tamo pišu neki o tome, biskupi, desnica, konzerve, nacionalisti. Pa joj, pa mene optužuju da se bavim politikom. Politici jako malo znadem. Dakle, zato je spomenem upravo ovo, jeli, i kad imam priliku, onda imamo misu za domovinu, koju molitvu imamo za domovinu, ali to nekim ljudima ne paše. A zašto im ne paše, monsignore? Govorite o ljubavi prema svojoj zemlji. Dakle, Isus je bio Židov, ali ni jednom riječju nikada nije ništa rekao protiv svoga naroda. Dakle, on je bio ponosan na svoj narod. Dobro, govorimo opet o mentalitetu, jeli, u kojem živi Isus, ali to ne znači da mi ne smijemo voliti svoj narod. Jesu ustaše bili dobri ljudi? Ja ne poznajem ni jednoga koji je bio ustaša, jedino iz knjige, je li, to što čitam,
ali kad sam išao za kapelana u krivi put, onda su mi neki moji Kostrenjani rekli čuvaj se. Dakle, to su bili ustaše tamo. I ja kad sam došao sa svojim župnikom gore prvi put, nije mi bilo sve jedno. Znaš, kad ti napumpaju ti glavu, gore su loši ljudi i kad sam ja upoznao te ljude, onda sam vidio Kostrenjani, oprostite, ali da su Krivopućani, ono malo što ih je bilo, puno bolji od mojih dragih Kostrenjana. Govorim kao vjernik. Dakle, jasne, oni su živjeli za svoju crkvu, bio jedan izvrstan čovjek, pokojni Milan Pavelić, dakle, to je bio mežnjar u Krivom putu. Dakle, tako dobrih muškaraca koji su na strani crkve, koji su u službi svoje crkve i svećenika u Kostreninu. Zašto je Stepinac govorio na Krist kralj 41. već u propovedi kritizirao Pavelića, kritizirao šta se događa, zašto? Jer je čuo što se događa. Dakle, Stepinac je znao što se događa i to je osuđivao. Kažu da je on i u četiri oka, ono što nema ni u javnosti, ili da mu je govorio da ne smije to činiti, pa u ostalom sam je rekao da je Jasenovac najveća sramota. Jeli? On je bio protiv Jasenovca. E, i koliko je on, sigurno da Stepinac nije znao ono što mi danas znamo. E, imao je puno ljudi koji su bili njemu na raspolaganju i jedan od njih je monsignor Augustin Juretić. Jeli? Dakle, svećenik koji je rodom iz Župe Jelenje, rođen je u Martinovom selu i on je Stepincu jako puno pomagao oko spašavanja ljudi i od ustaša i od četnika. Evo, Stepinac je ovoga Juretića ovlastio da spasi djecu iz Skozare. Dakle, to se u današnje vrijeme ne govori, ali zna se da je Juretić spasio cijelu jednu kompoziciju vlak djece koja je trebala završiti u Jasenovcu. Dakle, Juretić i Stepinac su spasili tu djecu. Znači, danas Stepinac je osudio režim, ono što se događalo. Zašto je onda danas problematičan Stepinac? Zato nekima ne paše. Zašto? I zato je Stepinac spašavao Srbe, Židove. Stepinac je bio rodoljub. Dakle, zna se da su neki Židovi htjeli svjedočiti, pa im se nije dopustilo, jeli, za Stepinca. E, ali uvijek... A i doktorica, oprostite, monsignor Ester Gitman, je li tako? E, Ivana, ako sam dobro rekao, jesam, da. E, doktorica povijesti Židovka je napisala knjigu i rekla je da su uvijek tragovi spašavanja srpske djece Židova vodili do Stepinca, da je on bio u pozadini svega. Uvijek. Dakle, pitanje je da li oni ljudi koji danas govore o Stepincu žele govoriti istinu. Da li su u službi istine? Meni osobno se čini da mnogi ljudi zapravo lažu. Lažu otvoreno i sami znaju da lažu, znaju da će se otkriti te njihove laži, ali nema sankcije i zato tako govore. Jeli, kad bi oni koji govore protiv Stepinca, mi govorimo o toleranciji, govorimo o poštivanju, e, ali onaj ko govori protiv Stepinca, on vrijeđa mene. Jeli, dakle, ja sam ponosan da je Stepinac bio u Rijeci 1916. Da je bio tu na usluženju vojnog roka, da je zabilježio u kojim je crkvama bio, jeli, dakle, prošao je sve riječke crkve, da je hodočastio na Trsat. Evo, mi kao građani Rijeke ponosni smo na toga i blaženi, kao za mene on svet. Jeli, ja kad ideš na grob nekom svecu, onda to nije toliko bitno. Svet blažen, ti se njemu moliš i vjeruješ u njegov zagovor. E, i mislim da mi kao Hrvati, pa i mi kao Riječani, jeli, i baš u ovoj situaciji, jeli, stalno netko nalazi razloga da idemo ratovati jedni protiv drugih. Ne, baš obrnuto. Evo, Stepinac nam je uzor u tome. Evo. Monsignore, je li istina da ste objesili 10-metarsku zastavu Hrvatsku na zvonik crkve? Kome to smeta? Pa zašto, monsignore, od 10 metara i navodno da ste alpiniste, ja sam tada bio sa skautima na pustom otoku Zvanu, ali odmah mi je dojavljeno, monsignor Sanjin de la Nere de Varike obesil je 10-metarsku zastavu do poda s vrha tornja, pa monsignore, zatuće vas je, pa zašto? Neće me zatući. Neće, onda dobro. Dakle, mi živimo u tolerantnom gradu. Dakle, ako
nekome ne čini nepravdu ili nešto loše, onda to ima pravo činiti. Dakle, ja sam sa ljudima koje sam pitao, dogovorio se, idemo postaviti tu zastavu, prvo jer je tamo nikada nije bilo. To mi je bila prva motivacija. I onda sam mislio, Bože, ja sam mislio to za Veliku Gospu. Dakle, u narodima koji žive na ovom području je običaj, kad je negdje blagdan, da se istakne zastava. E, i onda sam ja to mislio za Veliku Gospu. A onda mislim, zašto ne bi 5.8. I onda smo 5.8. to stavili. Ni jedan glas do mene nije došao negativan. Dakle, čovječ, nitko nije, osim tebe sada, nitko nije ništa ružno rekao, nisi ni ti ništa ružno rekao, ali znam što želiš. Dakle, moja motivacija je bila, evo, idemo postaviti 5.8. zastavu na Krivi Toranj, zato jer želimo pokazati da smo Hrvati i da cijenimo svoju hrvatsku državu. Mnogi naši gledatelji ne znaju, monsignore, Rijeka je imala najveći odaziv na broj stanovnika u Domovinskom ratu pri mobilizaciji i 206 Riječanina s područja Rijeke, šireg područja Rijeke su dali živote za slobodu i u stvari to se ne smije zaboraviti. Ja sam da ne. Dakle, onaj ko zaboravlja svoju povijest izlaže se opasnosti da se to opet ponovi. Evo. Monsignore, držite se, ne dajte se, ako vas uhvate, ne predajte se. Ostanite vjerni Kristu i crkvi. Ja se borit fizički ne mogu, ali mogu moliti i kao svećenik sam to i dužan, tako da to rado činim. Hvala lijepa na ovom razgovoru. Dragi prijatelji, evo ga, bio je to podcast sa monsignorom Sanjinom Francetićem, župnikom uznesenja Blažene Djevice Marije u Asunti, i baš mi je bila čast razgovarati s ovakvim čovjekom i ovakvim svećenikom. Vama svima pozdrav, držite se i samo na prvo, to je to.